Zapošljavanje osoba s poteškoćama u razvoju još je uvijek vijest na našim područjima. Glavni razlog je mala zastupljenost, osobito osoba s mentalnim poteškoćama u poslovnom svijetu, jer priliku za posao najčešće imaju samo u socijalnim poduzećima. Provedbom projekta Power ta bi se situacija trebala promijeniti. Mi ćemo izraditi 9 kurikuluma, 4 konkretno kurikuluma za nova zanimanja osoba s invaliditetom kroz obrazovanje odraslih, 4 kurikuluma za neformalne obuke kojima ćemo podići kapacitete i kompetencije osoba s invaliditetom, i jedan kurikulum za mentore. Zatim kroz projekt smo također predvidjeli i pokretanje osnivanje specijaliziranog sajma za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Naime, naš sustav obrazovanja ili odsustva obrazovanja je takav da osobe s invaliditetom dosta stvari mogu i za dosta stvari mogu biti radno osposobljene, ali nekako im vrata na tom polju nisu bila otvorena. Budući da mi imamo i dnevni boravak gdje su iznad 18 godina, sve više nam dolazi takvih mladih ljudi. Mi smo bili jako zainteresirani pružiti im mogućnosti gdje bi oni otkrili svoje sposobnosti, gdje bi okolo nekakvom gospodarskom sektoru, što privatnom, što javnom, pokazali put da i osobe s invaliditetom mogu se ravnopravno uključiti, dakle, u svojim kapacitetima, svojim vještinama u njihove radne sredine. Također, kroz interaktivnu web stranicu poslodavci će se imati priliku povezati s osobama s invaliditetom. 20 njih, kako su nam kazali predstavnici projekta, bit će angažirano i kroz plaćeni pripravnički staž. Još je uvijek to stvarno zastupljeno malo, međutim, ajmo biti pošteni pa ne zamjeravati ni tim poslodavcima, jer naš sustav naobrazbe osoba sa posebnim potrebama i s intelektualnim poteškoćama je jako manjkav. Znate, našoj regiji u bitvama oni samo budu pomoćni kuhari i slastičari. Ajmo sad biti pošteni, mislim, ne može baš svako poduzeće imati radno mjesto za to. Tako da i ovaj projekt Power je usmjeren u tom pravcu da im damo nove vještine, nova znanja i nove sposobnosti. Projekt će trajati 2 godine, a provodit će se u okviru IPA 2 programa prekogranične suradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ukupna vrijednost projekta je oko 460.000 eura, od čega Europska unija financira oko 400.000 eura.